U tradicionalnoj, već sada polako, rubrici Sportskog saveza Grada Zagreba, koja ima svoj naziv Zagrebačke sportske minute. Na YouTube kanalu Sportskog saveza Grada Zagreba evo nam glavne tajnice Sportskog saveza Grada Zagreba, ja bih rekao prva i glavna operativka najvećeg saveza u Hrvatskoj, koja je došla iz Gradske skupštine, koja uredno tamo bori se za zagrebački sport. Sa kakvim informacijama, s kakvim dojmovima, kakvim impresijama, možda čak i obećanjima na koje smo puno navikli, ali evo, mikrofon. Lijep pozdrav svim gledateljima, hvala na uvodnim riječima. Da, evo, došla sam iz 29. Gradske skupštine Grada Zagreba. U tijeku su aktualna pitanja gradonačelniku. Sportski savez Grada Zagreba također ima svoje 3 dodirne točke na današnjoj sjednici. To je prijedlog za izmjene i dopune programa javnih potreba u sportu Grada Zagreba za 2023. godinu. Onda iduća točka nam je pod rednim brojem 5, to je prijedlog programa javnih potreba u sportu Grada Zagreba za 2024. godinu. I pod točkom 33 na dnevnom redu današnje sjednice nalazi se prijedlog jednog pravilnika koji proizlazi iz članka 75 stavka 7 Zakona o sportu, koji će ići danas u proceduru i usvajanje na Gradsku skupštinu, a koji bi se trebao primjenjivati od 1. srpnja iduće godine. Dobro, a sad vjerojatno naši gledatelji, naši sportaši, naši klubovi, granski savezi, kako se to lijepo kaže, očekuju nekakve dobre vijesti kada je u pitanju financiranje. Možemo se pohvaliti evo za kraj godine, što sam izuzetno ponosna jer nisu uloženi nikakvi amandmani na prijedlog izmjena i dopuna programa javnih potreba u sportu Grada Zagreba za ovu godinu. Naime, radi se o povećanju određenih novčanih sredstava za sport, odnosno programe u sportu, pa tako za programe vezano uz sportske stipendije, odnosno sportske naknade koje ćemo vratiti sportašima prve kategorije, kako u pojedinačnim sportovima, tako i onim specifičnim sportovima za sportaše gluhih i parasport, te za prvu kategoriju ekipnih sportova, što je jedna novina i koju ponovno sad želimo uvesti, a do sad nije bila. Isto tako, tu je osiguran i rebalans za objekte, to su drugi objekti, školski objekti i slično, te jedna novina i ono što želimo je da nagradimo za kraj godine nagradu za rezultate rada za trenere koji su kod nas na sufinanciranju. Tako da evo s ponosom možemo reći da ćemo za Božić isplatiti jednokratnu nagradu u visini od čak 1000 eura po svakom treneru u našem sustavu, a na plaći ih je trenutno, odnosno na sufinanciranju ih je otprilike 432. Hoće li biti nekako u projekciji budućeg povećanja izdvajanja grada kada je sport u pitanju za ovo što mi često volimo kazati, za potrebe naših saveza? Povećanje za iduću godinu je u najavi. Isto tako to povećanje je ukalkulirano već u program javnih potreba za sport za 2024. godinu. Međutim, mišljenja smo da ta sredstva nisu dostatna. Zalagat ćemo se i razgovarati sa odgovornima u gradu da se ta sredstva povećaju. Jučer smo imali sjednicu naše Skupštine Sportskog saveza Grada Zagreba, a koja se očitovala na prijedloge amandmana baš na program javnih potreba u sportu Grada Zagreba za 2024. i taj opći akt, odnosno pravilnik koji je aktualan. Te amandmane smo sinoć kasno poslali, odnosno naše očitovanje na amandmane poslali prema Gradskoj skupštini. To se nalazi danas u proceduri pred zastupnicima u skupštini. Jedna novina koja se tim isto prijedlogom, odnosno amandmanom predlaže je da se osiguraju i jedan postotak minimalno od 34% vezano za sufinanciranje stručnog rada u odnosu na ukupni program koji se predviđa za sport. Tako da zapravo smo stajališta i razmišljanja i vjerujem da ćemo to i učiniti i da će se to izglasati uspješno kako u Gradskoj skupštini, tako i na našim tijelima, da se taj stručni rad za iduću godinu definitivno poveća, a onda ćemo kroz rebalans nastojati i dalje raditi na tome da se povećaju ostala sredstva za ostale stavke iz programa. Jesi li, Suzana, optimistica? Jesam. Stvarno? Da. Ok, dobro. Volimo ove djede Božićnjake i djede Mrazeve, kako god okrenemo, koji su realni i racionalni. Dakle, ne razbacuju se sa pustim obećanjima. Pred nama je jedna velika priča.
na kraju godine. Da, evo ja ću samo iskoristiti sad priliku zašto sam optimistična. Evo od mog stupanja na dužnost na ovu poziciju dobili smo jedan projekt, to je zapravo prvi projekt Sportskog saveza grada Zagreba. Zahvaljujem se ovim putem Ministarstvu turizma i sporta koji je prepoznao važnost našeg projekta i sve ono što smo unutra opisali. Ugovor je na putu prema nama za potpis. Radi se o 280.970 i nešto eura u koji je uključen otprilike, odnosno 35 naših gradskih sportskih saveza i sportskih klubova, tako da će se kroz taj projekt za razdoblje od 1.10. do 31.12. ove godine, dakle za ta 3 mjeseca, sufinancirati stručni rad za 39 trenera i trenerica, a kroz taj projekt smo nabavili i sportske opreme za svih tih 35 naših dionika uključenih u projekt. Nositelj je naravno Sportski savez grada Zagreba. Oprema je u vrijednosti otprilike od 198.000 eura, na što sam izrazito ponosna. Tako da očekujem sad potpisivanje ugovora ovih dana i onda ćemo održati jedan sastanak sa svim našim sportskim savezima i klubovima koji su uključeni u tu priču kako bi znali na koji način i za što točno moraju usmjeriti ta financijska sredstva, jer u konačnici na kraju godine Sportski savez grada Zagreba kao nositelj cijelog projekta mora podnijeti izvješće o utrošku svih tih sredstava prema našem davatelju, to je Ministarstvo turizma i sporta. Ovom prilikom zahvaljujem se svima koji su sudjelovali, svim našim tajnicima i tajnicama, svim nositeljima i predstavnicima sportskih klubova, jer smo imali dosta kratak rok za napisati jedan tako velik projekt i zapravo mogu se pohvaliti da smo dobili 100% financiranje u onoj visini u kojoj je to bilo moguće. Bilo moguće. Sjajno. Znači, to su te nove inicijative koje Savez želi, ja bih rekao, sugerirati svojim savezima da i oni mogu nešto slično potražiti ili preko saveza ili individualno, da se ne čeka samo grad Zagreb da se pokriju one elementarne stvari. Drago mi da si me prekinula, a sad ja moram to pitanje postaviti. Veliki dan je pred nama, velika svečanost, Sportski savez grada Zagreba, grad Zagreb, sportaši grada Zagreba nagrađuju najbolje. Da, u petak je naš veliki dan, to je velika svečanost proglašenja sportaša grada Zagreba za 2023. godinu. Jako se veselimo svi u sustavu tome. Taj dan isto ćemo imati i proglašenje mladih sportaša koje će se održati u 14 sati, dok se velika svečanost održava u 19 sati. Nagradit ćemo najbolje sportaše, sportašice, osobe koje su svojim doprinosom i radom dale veliki doprinos sportu općenito, ne samo zagrebačkom sportu, tako da će doći i trofeji za životna djela. O detaljima najboljih i najboljih sportaša i sportašica kao ekipa nećemo sad govoriti, to neka ostane iznenađenje za petak. Tako da evo, svi su dobro došli koji su se prijavili radi protokola i sveg ostalog što moramo poštovati. Tako da veselimo se. Veselimo se i mi, bit ćemo tamo sa kamerama u okviru YouTube kanala Sportskog saveza grada Zagreba i Zagrebačkih sportskih minuta, kako bi to bilo da se to ne zabilježi. Mora se zabilježiti. Suzana, hvala lijepa na razgovoru. Hvala vam. Evo ga, dragi prijatelji, kratko slatko, čuli ste neke lijepe informacije iz Gradske skupštine kada je sport grada Zagreba u pitanju, kada su jake snage, ja bih rekao, Sportskog saveza u samoj Gradskoj skupštini. To znači da će se boriti do zadnjeg atoma snage za ovaj naš zagrebački sport ili sport grada Zagreba, kako god želite. Ostanite s nama i dalje uz YouTube kanal, redovito ćete imati ove servise informacije, upravo vi sportaši, vi sportski djelatnici, da znate što vaša krovna institucija radi. Nešto želiš dodati? Da, želim dodati. Ja se moram sad vratiti u Gradsku skupštinu da možemo obraniti sve ove točke koje su na dnevnom redu. Odlično. Evo ga, čuli ste, mora ići. Vidimo se na istom mjestu, isto vrijeme.